Na snagu stupa novi zakon o zaštiti životinja. Donosimo najvažnije stavke. Osnovnoškolci u Mariji Gorici dobili uniforme u vrijednosti od 90.000 kuna. Svjetski je dan pješačenja. Šetnjom po šumi dan su obilježili i vrtićanci iz Januševca. Dobar vam dan, gledate vijesti televizije Zapad. Na sam Međunarodni dan zaštite životinja usvojen je novi zakon o njihovoj zaštiti. Zakon sadrži čitav niz novosti kojima je cilj puno humanije postupanje prema životinjama nego što je to do sad bio slučaj. Posjetili smo udrugu Indigo za zaštitu životinja i upitali ih što misle o najvažnijim stavkama novog zakona. Novim zakonom o zaštiti životinja zabranjeno je držanje divljih životinja u cirkusu, trajno vezivanje pasa, a napokon je i zabranjen spolni odnos sa životinjama. Nadalje, svaki će uzgajivač morati biti registriran. Ministar, veterinarski inspektor i lokalna zajednica moći će donijeti odluku obvezne kastracije na područjima gdje ima mnogo pasa, a osnovat će se jedinstveni informacijski centar na razini države. No po mnogima najvažnija promjena je zabrana ubijanja životinja u azilima. Do sada su udruge bile te koje su iz skloništa izvlačile pse, znači uspavljivali se i jesu psi, ali ipak znači, udruge koje nisu financirane niti od gradova, niti od država su te pse izvlačile van, preuzimale ih na skrb i dalje udomljavale. Što znači da bi po zakonu sada trebao nama biti udrugama olakšan posao, no iskreno ja se bojim da teško da će se to moći dogoditi, jer kapaciteti i skloništa i udruga su i dalje premali. Važna je i odredba vezana za skloništa za napuštene životinje. Iako je stari zakon propisao da ih moraju osnovati jedinice lokalne samouprave, nije postojala kazna ako to ne naprave. Sad postoji i iznosi od 30 do 50 tisuća kuna. Iako zakon ima puno dobrih strana, ima i nekih nedostataka. U postojećem zakonu, u principu sad već prošlom zakonu, postale su odlične odredbe, no najveći problem je što se sam zakon ne provodi. Nije se provodio niti stari zakon i ono što je nas strah je da se neće moći niti financijski, niti logistički moći popratiti ovaj novi zakon koji naravno ima odlične odredbe, ali mene stvarno zanima kako će u stvarnosti to i funkcionirati. Naprimjer, oni su propisali novom zakonu i dali rok dokad bi općine, odnosno županije, trebalo je vidjeti da li su svi psi čipirani i cijepljeni. Mislim, to u zakonu postoji već 10 godina. Zašto onda uopće to stavljamo u novi zakon? Znači da niti prošli zakon nije bio provođen. Nadalje, zakonom je propisano da posjednik ne može imati više od 9 pasa za udomljavanje, što će najviše utjecati na udruge kao što je Indigo. Ono što je recimo mogu spomenuti s čim ćemo mi imati sigurno velikih problema, da recimo na istom mjestu posjednik više ne može imati 9 pasa koji su za udomljenje, a ako ih recimo prodaješ možeš ih imati, pa ja sad stvarno ne vidim koja je razlika u jednoj i drugoj priči, a to samo nama udrugama otežava posao. Naprimjer, evo ovaj teren na kojem se mi upravo sad nalazimo, mi tu imamo trenutno 10 pasa, ja ih ne smijem imati. Unatoč manama novog zakona, Dora ipak vjeruje da će nova pravila u konačnici dovesti do puno boljeg postupanja sa životinjama nego što je do sad bio slučaj. Sve odredbe koje su postavljene u novi zakon idu u tu svrhu, znači da se poboljša život kako domaćih, tako i divljih životinja, ali moramo vidjeti koliko će to biti stvarno i provedeno. Zakon stupa na snagu, a institucije i pojedinci imaju zadaću poštovati nove odredbe kako bi suživot ljudi i životinja od sad bio puno kvalitetniji. U osnovnoj školi Ante Kovačića u Mariji Gorici učenicima su podijeljene školske uniforme. 137 osnovnoškolaca dobilo je majice, a uskoro stižu i trenirke. Učenici su nova pravila odjevanja prihvatili s oduševljenjem. Među osnovnoškolcima u Mariji Gorici više ne bi trebalo biti razlika. Barem ne onih socijalnih, jer od ove školske godine svi nose uniforme. Sive majice s grbom općine podijelila im je načelnica Marica Jančić. Pogledajmo kako su reagirali učenici. Pa ja mislim da je to dobro, zato što smo svi sad jednaki i nema više ismijavanja drugih. Neko možda nema toliko novaca pa nosi drugčije majice, možda po više dana, a sad svi imamo uniforme pa smo isti. I kako ti se sviđa dizajn, boja? Pa lijepo je. Lijepo mi je što imamo grb naše općine i lijepo mi je.
Pa sad smo obučeni u školskim uniformama, prije smo bili svak svoje, nikad ništa isto. I daj mi reci šta misliš šta je bolje? A uniforme, za mene. Zašto? Pa sviđa mi se da imamo ovakve znakove, da su svi isti, da se ne trebamo sad odopirati za druge ove majice i tako, hlače i tako dalje. Za sada imaju samo majice dugih i kratkih rukava, a uskoro stižu i gornji i donji dijelovi trenirki. Uniforme ukupne vrijednosti 90.000 kuna za osnovnu školu Ante Kovačića dizajnirala je i skrojila jedna hrvatska tekstilna tvrtka. Ja smatram da smo tu napravili veliki iskorak što se tiče i nekakve socijalne razlike, što se tiče, gledajte, danas pune novine su, neko se oblači u Lidlu, neko, ja stalno govorim, o djelu ne čini čovjeka, čini te ono što imaš u duši, što nosiš u sebi, ali mislim da smo s tim ipak napravili jedan veliki korak među klincima i gledajte, danas je predivno vidjeti, svi su oni isti, boje im je siva, tako su si sami odabrali, ja sam htjela plavu boju Marije Gorice, ali evo, budemo sa sljedeću godinu još jednu rundu nabavili, pa će onda biti plave bojice ili neko drugu, ali mislim da je to veliki pomak naprijed. Prije uvođenja uniformi putem anketa su kontaktirani i roditelji koji su ovo prihvatili s jednakim oduševljenjem kao i njihovi najmlađi. Mališani Januševečkog vrtića Maslačak obilježili su Svjetski dan pješačenja. Klinci su se uz roditelje i odgajatelje odvažili na šetnju kružnom stazom pod nazivom Pužići, a je li im bilo naporno i što su sve otkrili u šetnji šumom, saznajte u prilogu. Dobar dan, mi smo u šumi i jako nam je lijepo i kao se svi sad okupimo i onda ćemo dalje nastaviti. U svakoj stvari u prirodi postoji nešto veličanstveno. To su shvatili i mališani Januševečkog vrtića Maslačka, koji su dan proveli u šetnji šumom i pritom nešto naučili. Pa da možeš disati zbog drveća i da si protegneš noge ako moraš hodati baš. Zato da se malo prošetaš i da naučiš koje su gljive otrovne. One žute, to su moje najdraže gljive i sve to smo ih našli u šumi. Staza nije bila nikakav problem za male planinare. Dok su neki razgledavali prirodu, drugi su se penjali samo zbog nagrade na vrhu, hrane. Zato što sam bio jako gladan, toliko me je boljela buš od glada. Jesi se najao? Da. Kaj si jeo? Kruh. Samo kruh? Da, i onu koru. Šetnju je organiziralo Planinarsko društvo Zaprešić povodom Svjetskog dana pješačenja, a stazu Pužići poklonili su upravo djeci Januševca. Kolegica Marica Planišek je rekla ajmo napraviti i djeci Januševca, kad smo već do tuda došli, pokloniti kružnu stazu i nazvali smo, čuli ste danas, Pužići. A zašto Pužići? Jer je Pužić dosta prisutan u ovoj šumi. Pužić ide polako i oprezno po šumi, pa moraju prečkoci po šumi ići. I uz dan grada Zaprešića i uz svjetski dan pješačenja smo eto zajedno s odgajateljima, tu su danas i prisutni roditelji, ovu stazicu predali na rabljenje, to jest na korištenje dječjeg vrtića područnog Maslačak, područnog Januševec. Ova planinarska staza nadomak je vrtića, što znači da će mališani češće imati priliku otkrivati čari prirode i uživati u svježem zraku. Sutra u 20 sati u dvorcu Novi Dvori otvara se jubilarna 20. međunarodna izložba minijatura. Organizatori Udruga likovnih stvaralaca Zaprešić pripremili su bogat program čiji je cilj predstaviti najbolja djela malih dimenzija, domaćih i stranih umjetnika, ali i promovirati ljepote Novih Dvora. Pozivamo sve ljubitelje umjetnosti da u četvrtak 12.10. u 20 sati dođu u dvorac Novi Dvori gdje će se održati mali jubilej izložbe minijature, dakle 20. minijature. Pripremili smo i neki popratni program, dakle nastupaju dva DJ-a, DJ Damir Ludvik i DJ Dasa Goca. Policija je zabilježila jednu krađu osobnog automobila, a ima i jednu obavijest za vozače teretnih vozila, više u redovnom izvješću. Dana 10. listopada bilježimo jedno kazneno djelo krađe
osobnog automobila marke VW Golf linije 5 crvene boje, a koje se dogodilo u gradu Zaprešiću, ali je žrtava 1903. Policijski službenici kriminalističke policije zaprimili su kaznenu prijavu na zapisnik. A napominjem kako cijeli ovaj tjedan je u tijeku provođenje akcije nadzor teretnih vozila i autobusa, a današnjega dana, 11. listopada, intenzivira se provođenje navedene akcije. Stigli smo do kraja vijesti. Ostanite i dalje uz program Televizije Zapad. Lijep pozdrav!